I samo jedna napomena, kratka. Zastara za plaćanje najma vam je 3 godine. Svake godine koju, ili za svaku godinu koju vlada propusti donijeti uredbu, jedna godina je otišla u zastaru. Novih 70 milijuna eura do 100 milijuna eura je propalo za državni proračun. Govorimo o 1991. do danas. Zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu im govori da trebaju uredbu donijeti. Ne donose je. Znaju, jer da ne znaju, ne bi pokušavali donijeti prvu uredbu, pa ovu drugu uredbu, pa stajati sa strane. Oni su razlog zašto državni proračun godišnje gubi po 100 milijuna eura. Svjesni debelo svega. Prođe li i ova godina bez uredbe, državni proračun je ponovo izgubio. A sada je izgubio 2020. 3 godine unazad. Ja pozivam vladu da donese uredbu, ali ona koja je pravedna, koja je poštena, koja je na tržišnim osnovama, koju im je predložilo visoko procjeniteljsko povjerenstvo kojeg su sami imenovali, i da stvari urede onako kako treba, a ne pogodovanjem nekome. Ja zaista pozivam i DORH i druge institucije da debelo istraže sve ovo. Nekome je palo na pamet 3 puta smanjiti cijenu, a ako vlada donese ovakvu uredbu kakvu im je on servirao, oni će i oštetiti državni proračun za taj iznos. Na kraju će vam pljačka u INI, od koje su se snebivala cijela Hrvatska, biti mala maca za ovo. Jer će u tom trenutku hoteli i turistička naselja dobiti legalnu mogućnost. A ja mislim da je u DORH-u jedna od stvari oko koje trebaju skrbiti je državno vlasništvo.